Oporavljena sova Ušara nije mogla dočekati otpusno pismo iz oporavilišta Osječkog zovrta, pa je pokušala odletjeti svome domu prijevremeno. No... Ode. Nema Unesrećena sova ušara najvjerojatnije je doživjela prometnu nesreću i to na cesti između Grabovca i Luga, no zahvaljujući dobrim građanima dovezana je u oporavilište Osječkog zoovrta gdje se nalazila na njezi od 17. siječnja. Srećom nije imala teških povreda, nije imala lomova, bila je malo u stresu, u šoku, dezorijentirana, dva dana nije htjela jesti, odbijala je hradnu u biti držali smo je u, u, u zatvorenom mračnom prostoru da se ta razina stresa spusti i onda je počela jesti, živnula. Što nije niti čudo s obzirom na to da je tijekom svog boravka u oporavilištu sova primala i podržavajuću terapiju u obliku vitamina i minerala. Prva dva dana smo je dali onako mlaku glukozu da se povrati i evo došao je trenutak, a to je danas kad smo ju vratili natrag u prirodu. Prije toga smo ju prstenovali. Inače, male sove ušare česte su na našim područjima, te su vrlo korisne životinje s obzirom na to da smanjuju broj glodavaca. A kao i svaku divlju životinju, ne trebaju uznemiravati. Ali ako naiđete na povrijeđenu pticu grabljivicu, kao i u ovome slučaju, potrebno je reagirati. Morate prići sa popriličnim oprezom, čuvajte se manje kljuna, više se čuvajte kandži. E, najbolje je prići na način da uzmete ako ništa drugo imate jaknu. I lagano je priđete i poklopite s jaknom i pokupite je lagano Krila podvučete jaknu pod noge i smjesite ju najbolje u kartonsku kutiju u kojoj ćete prije toga napraviti par upica da ima zraka i da ostavite nama. A ako se ugrožena ptica ne nalazi na mjestu gdje može doći do dodatnih povreda podalje od ceste, ljudi ili drugih životinja, najbolje odmah kontaktirati oporavilište Osječkog zovrta čiji će djelatnici preuzeti pticu na licu mjesta.